Dobar dan, gošća u mom podcastu je Lena Bogdanović. Toliko toga možemo pričati sa glumicom koju znamo iz raznih uloga. Jedva sam i nahvatala da dođe ovde, ali kaže da je već bila ovde u studiju Radija Novosti konkretno. Dobrodošla ponovo, mogu tako da kažem? Hvala i hvala na pozivu, Natalija, i eto, uvek mi je lepo kod vas. Da, lepša si, sve si lepša i lepša. Potpuno nova boja kose, bila je tamnija. Pa već neko vreme je malo svetlija, sad imam jedan balajaž, pramenove, ali ta neka svetla smeđa koja se preliva u zavisnosti od svetla, u zavisnosti od uslova, od frizure, ali eto, u odnosu na to kako smo, da smo se dogovorili pre par meseci ili prošle godine, verovatno bi ovo radili online ili ne bismo se videli. Ja sam srećna što mogu da dođem ovako kod tebe i da porazgovaramo uživo. Jeste, i ja sam srećna što sam te upoznala. Uvijek sam te gledala sa malih ekrana, pogledam i uvijek si mi bila zanimljiva i to sve, i cela tvoja priča, ne samo gluma, moda, ples i tako dalje, to ćemo sve malo pričati sada, neke tvoje aktivnosti koje su stvarno za svaku pohvalu. Ali nekako kada si došla ovde, konkretno u medijsku kuću, u Večernje novosti, vratila bih se na ono da ti ponekada ističeš da si zapravo novinarsko dete. Jeste, ja sam odrasla uz svoje kolege. Dakle, moj tata je novinar, radio televiziji Novi Sad tada. Kada sam ja bila jako mala, umeo da me odvede do televizijskog studija, da ja vidim kako to sve funkcioniše, i tako sam zapravo onda upoznavala i ljude koji se bave novinarstvom i ljude koji staju ispred kamera, i gledala sam kako to izgleda tada. Jednom sam bila baš kada je išao Dnevnik, tata je bio voditelj tog Dnevnika, i to samo da naglasim da je to bila bivša Jugoslavija, dakle to je bio auditorijum od 25 miliona gledalaca, dakle to je bilo čudo. Neuporedivo sa svim što mi danas radimo, taj broj gledalaca. I onda sam kasnije se tata je bio u novinama, 90-ih je više se posvetio pisanom novinarstvu, i onda ja sam takođe voljela da pišem i išla sam u literarne sekcije pre nego u ove dramske i recitatorske, što je čudno u odnosu na moj kasni izbor profesije, ali voljela sam i negde sam sebe videla, i jeste novinarstvo bila jedna od mojih želja kad sam bila dete, čime bi se eventualno bavila. S obzirom da je mama završila prirodne nauke, ona je završila mikrobiologiju sa desetkama, ali se bavila kasnije nečim potpuno drugim i bavila se umetnošću i modom, što se isto još neki članovi naše porodice bave. Tako da sam ja u stvari nesuđeni novinar. Bila bi možda da nisam primljena u klasu Branka Pleše, ja bi možda radila isto kao ti danas. Da sad zamenimo uloge, zamislim, to mi potpuno, mislim, ja ne mogu da glumim, nema šanse. Tebe baš kamera voli, mogu ti reći, baš nekako lepo umeše da budeš glumica, što se kaže, i mislim da nisi pogrešila što si odabrala taj poziv. Pa to jeste bila jedna odluka slučajna, koja je zapravo ne slučajna, im sve ima svoj razlog. Ja sam odrastala pored roditelja koji su i filmofili, dakle oni dan danas gledaju možda čak i više filmova i serija nego ja što stignem da gledam, i odrasla sam puno među ljubiteljima te umetnosti i pozorišne, i baka i deda su me vodili, kad pored onog što normalno svi prođemo, pozorište Lutaka. Kasnije sam bila u tom pozorištu mladih, to mi je moj prvi angažman. Dakle, to sam prošla u uzrastu, dakle, ono, 3-4 godine, koliko sam imala za prve te dečje predstave za decu, a onda sam sa 7 godina su me odveli na balet Žizela u Srpsko narodno pozorište, i kasnije sam gledala balete i opere već u tom uzrastu. To mi je tako bilo nekako čarobno, oni kostimi, muzika. Se tad rodila ljubav. Tad se rodila ljubav, i tad su bile još one long play ploče, onda sam kupovala, tražila sam od bake i dede da mi kupuju ploče sa klasičnom muzikom i ploče sa muzikama iz baleta, pa sam imala Labudovo jezero, Žizelu, Uspavanu lepoticu, to sam obožavala da slušam, i tu nekako se zapravo i rodila moja ljubav prema pozorištu i prema filmu i ljubav prema kameri, i recimo moj deda ujak jedan se bavio amaterski fotografijom, i ja sam kao, gledam te slike kad sam imala recimo 4-5 godina, ja sam imala odnos prema kameri, znala sam da poziram, dakle mene kamera tada opčinjavala, kao i scena, ali sam imala neku svoju opet drugo ja, koje je bilo stidljivo dete, zatvoreno, na neki način malo introvertno. Jedino gde sam se ja osjećala slobodno negde je na sceni, ali kao u pokretu, kroz balet koji sam obožavala, i mislila sam da ja ne mogu da budem glumica, jer meni je već neprijatno kad treba da pročitam tekst u školi, neki svoj rad, i to ja sam uvek dobro pisala, ali kad treba da se pročita, imam tremu. Da, A onda sam posle kroz rad upoznaći razne moje kolege i naše velike glumce, ja sam shvatila da su i oni u stvari stidljivi. Isto je tako. Znači, rodila se i ljubav prema glumi zapravo i prema baletu i kasnije jazz baletu, negde sam pročitala da se zapravo išla na jazz balet. Jeste, ja sam išla prvo u klasičnu baletsku školu u Novom Sadu, 4 godine niže baletske škole. I onda sam kasnije otkrila, pre svega preko tih plesnih filmova koje sam volala, to je bio Flashdance, pa Breakdance, pa Briljanti. Prljavi ples. Da, da. I onda sam ja tako zavolala i potražila sam da li to možda negde ima u Novom Sadu i bila zapravo jedna, kasnije nastala baletska trupa Rebis, to je bila prva trupa za moderni jazz balet i mi smo nastupali, imali smo razne tehnike modernog i jazz baleta, smo učili, probali. Time sam se bavila do akademije. I jeste ples zapravo i balet, da sam imala neke veće mogućnosti da budem solista ili da se bavim ozbiljno, jer za balet morate da imate i fizičke predispozicije za ozbiljnu, da se ozbiljno bavite tom profesijom. I onda sam ja shvatila da ja to ipak nemam, na moju veliku žalost, i onda sam se krenula kao ovoj drugoj mojoj scenskoj ljubavi, ali balet je dan danas nešto što najviše volim da gledam i u čemu uživam. Jer bi volela da zaigraš ili za sebe ili to prosto nije moguće? Ja sam imala tako divnu, jedna okolnost se dogodila pre nekoliko godina kada sam učestvovala u plesu sa Zvezdama, onda u poslednjoj toj finalnoj epizodi, ja sam plesala sa Konstantinom Kosjukovim jednu baletsku tačku. Mislim da je bio modern balet, ali to je predivno. To je mi najlepša uspomena iz tog perioda i iz tog takmičenja. Tako da bih volela, eto, da mi se pruži prilika i kad god mi se pruža u pozorištu, ja se jako radujem kad ima prilike da se i pleše. Jeste. Tada si u plesu sa Zvezdama pokazala i svoju plemenitost, pa si poklonila zapravo nagradu od 1000 evra, je li tako, nekome kome je trebalo u tom trenutku su bile poplave, tako, pa si ti... To je, da, ta epizoda kada sam ja poklanjala se tada dogodila, jeste. To je dodatak bio našeg plesa sa Zvezdama, da ta humanitarna akcija koja je bila na kraju. Što je znak da nikada ne misliš samo na sebe, već se i zabaviš i na kraju krajeva misliš i na ostale i negde si uvek društveno odgovorna, ali dobro, pričat ćemo o tome. U svakom slučaju, vrlo mi je zanimljivo to, taj ples te nekako ne napušta bez obzira na sve tvoje uloge, ne znam uopšte kako to stižeš, koliko spavaš, ali u svakom slučaju nekako ti se prožima kroz taj period karijere i tek će ti se, pretpostavljam, sve to prožimati, jer to je tako kad radiš, kad si na više frontova. Negde sam pročitala da si čak i dobila i diplomu za, kako kažu, za doprinos plesa u Srbiji, je li tako? I promociji, da. Promociji. To je Plesni savez i Ivan Mileusnić koji je bio naš koreograf u plesu sa Zvezdama i Jelena Stojković, Jessica, ja sam njih upoznala tada, oni su bili moji treneri, ja sam se sa njima združila. Sa Ivanom sam nastupila 2 puta revijalno kao gost na državnom prvenstvu u plesu i svaki put kad bi nas on zvao u ime Plesnog saveza da podržimo neke akcije njihove, da govorimo o promociji plesa, ima isto jedan broj javnih ličnosti takođe, moj drugara koji učestvovao u tome i onda sam se rado odazvala tom pozivu. I strašno mi je bilo zanimljivo kad smo spremali tu koreografiju, odnosno 2 puta sam učestvovala i onda smo u pauzama takmičenja smo nastupili mi i onda smo dobili kasnije te diplome kao pohvalu. To znači? Pa znači, ja bih voljela, meni je strašno žao što ta emisija Ples sa Zvezdama, ona nije u potpunosti poštovala pravila licence i nije to izgledalo sve onako kako izgleda u originalnom BBC formatu i možda onda zato je bila samo jedna sezona kod nas, a ne 9, 10 pa i 20 sezona kao što ide u svetu i strašno mi je žao, znam da već u susednim zemljama, pošto sam čak hrvatski sam gledala uživo, jedna mi se koleginica takmičila pa sam bila u studiju, strašno mnogo ljudi se upisalo posle plesa, jer ono što je plemenita namera te emisije je da ubedi svakoga da može da nauči da pleše, to je poenta toga, koliko god imate godina, koliko god ste sposobni, nećete se takmičiti naravno, ali možete da plešete sa svojim prijateljima, sa svojim partnerom, da naučite korake valcera, tanga, sambe, rumbe, e to je... Šta je za Lenu Bogdanović ples i koliko to pomaže u glumi ili u snimanju? Pomaže, naravno, zato što je to pre svega ples je nešto što možda na najbolji način održava i kondiciju. Zapanjili bi se šta sve ples može dobro da uradi za telo i za uopšte da se osjećate dobro i onda vam daje i neku zapravo sigurnost na sceni. jer se osjećate gipko, lakše, spremno i daje vam i opet mogućnosti da svoju ulogu, da je obogatite nekim drugim svojstvima. Možda ćeš imati ulogu u nekom mjuziklu, ne znam, zamišljam prljavi ples neke ove... Prljavi ples su svi da voleli, da. I ona podrška na kraju, kad on je podigli vazduh, to smo kao svi pokušavali, još na akademiji smo se zezali. Ja nisam nikada. Pa smo imitirali, pa naravno da nismo uspjeli. Dobro je, dobro. Negde sam pročitala da radiš sa polaznicima škole u Novom Sadu, škole glume. Ne, to je bilo u jednom trenutku sam, u jednoj školi glume sam asistirala jednom kolegi u Beogradu i bila sam par puta prisutna, čisto kao u školi glume Dadov, pa sam više bila na zameni, pa sam se onda družila sa klincima. Tako da imaš i tu iskustvo, to sam želela da te pitam kakav je taj pedagoški moment. Pa nisam se tu nešto snašla, moram da priznam. Zanimljivo mi je bilo da posmatram i bilo mi je zanimljivo da pokažem neka svoja iskustva deci, ali nisam nikad sebe videla u pedagogiji. Iako sam bila odličan student i mogla sam možda i da ostanem na fakultetu, ali eto, tako se dogodilo da nisam tu našla sebe. Dobro. Ali se divim ljudima koji jesu i mislim da je to strašno važno. Pogotovo škole glume koje postoje kod nas, ima ih sada mnogo, ali mi se najviše dopada u Dadovu što se zapravo deci prikaže pozorište onako kako jeste i to je neka prilagođena varijanta onoga što mi radimo na prvoj godini akademije, dakle kroz igru, kroz maštanje, kroz neku imitaciju, kroz posmatranje sveta oko sebe, a zapravo jedno upuštanje, druženje i zapravo učenje dece da se voli pozorište. Jeste, ali to je zanimljivo, s obzirom da si ti pre roka završila akademiju. Jes, ja sam stvari da, na taču 4 godine. Završi pre roka, ali nekako mi se čini da si ti apsolutno briljirala u svim. Jeste, ja sam bila, uvek sam bila dobar đak. Ja sam bila i vukovac u osnovnoj školi, u gimnaziji Karlovačkoj takođe i onda sam bila vredan student i davala sam sve u roku, iako kad sam upisala studije, onda se onako ponesete to, pošto studirati na akademiji izgleda malo drugačije nego na ostalim fakultetima, dakle mi zaista od prvog dana provodimo isto ceo dan kao u školi. Ja sam umela da kažem kad idem na akademiju, idem u školu, a u stvari idem na fakultet. Jedno te to ponese i umorite malo, kad dođe vreme da se spremaju ovi teoretski ispiti, i onda kao, pa dobro, ja ću to za septembar, i onda mama i tata su rekli, ne, moraš ti da nastaviš, da daješ ovo u roku, i jesam stvarno i završila sam, eto, na 4 godine od upisa, ja sam već tad dala poslednji ispit i diplomski i završila. Da, divno. Lena Bogdanović, žena, majka, kraljica, glumica, ali mislim da se nekako najbolje nalazi u tome kada je opišemo kao žena. Daje podršku ženama u svakom smislu te reči. Nedavno si dala podršku Danijeli Štajnfeld, svi znamo zbog čega. Jeste, dala sam i podršku i Danijeli, dala sam podršku Mileni Radulović i ostalim njenim koleginicama, hrabrim ženama, i ne samo iz naše branše, dakle i Mariji Vukić koja je prva započela i najhrabrije zapravo presekla uprko svemu što se desilo u jednoj manjoj sredini, pokazali izuzetnu hrabrost, i ja se nadam da će ovo sada da inicira i dalje, da se žene ohrabre da govore i da prijavljuju svoje zlostavljače i sve ono što im ne prija na poslu i u životu, i divim se neverovatne hrabrosti tih mladih žena koje su se odlučile da to podele i da se to sada, kako to ide pravilo, dakle prvo ide sud, tužilaštvo, pa sud, i tim redom. Ali ja mislim da treba biti hrabar i u tome, podržati nekoga danas. Apsolutno, jest. Došlo je tako vreme. Tako da mislim da i ti i još nekolicina kolega koji su zapravo tvoji kolega, koji su prema tebi se, da kažem, ravnali, odnosno podržavajući vaše koleginice, takođe nekako ohrabrili da to urade. Zašto je došlo to vreme kad u stvari je i podrška nekako izostala? Pa ja sam, ono što je mene lično porazilo u svemu tome je odsustvo podrške drugih žena. Meni se nekako čini da i u ovom slučaju Marija Lukić takođe su se mnogo manje žena podržala nego što sam ja očekivala, i evo sada kad su koleginice naše u pitanju, ja naravno davno sam naučila ne treba čitati te komentare ispod tekstova, ispod vesti, ali nekad tako nametne se pa pročitate i na društvenim mrežama, i zapravo najotrovniji, najmaliciozniji, najužasniji komentari vezano za osobe koje su pokrenule ovu priču, dakle žene, dolaze od drugih žena. I to je onako baš užasno. Šta te konkretno? Da. Jel možeš da se sjetiti? Ne znam, ne znam. Pa ne bih naravno. Pozaboravila sam u trenutku, ali mislim da bismo mi žene trebalo da se bolje, jače držimo. I mislim da to polako, to sad kreće od ove inicijative. Mislim da će benefit biti taj da će žene jednostavno da se ohrabre. Mi nismo bile hrabre da govorimo. O tome se radi. Odakle možda, mislim, možda je malo glupo pitanje, ali odakle je ta borba da se stalno podrži žena? Pa dobro, zato što da. Prosto takva sam osoba i naučila sam je i nije, zato što nam nije lako, zato što ja ću da govorim sad iz pozicije svoje profesije, ali verujem da i ti može da kaže svoju i svako može da kaže svoju. Jednostavno, mi dalje živimo još uvek u muškom svetu i dalje imamo mnogo manje posla, manje smo cenjene, često smo manje plaćene. Od nas se očekuje da budemo to što si malo pre rekla, žena, majka, kraljica, domaćica, da smo uvek spremne, da smo uvek nasmene, da smo uvek lepe i doterane. Ako vodimo računa o svom izgledu, dobit ćemo neku etiketu, ako ne vodimo tako dobit ćemo pospredan komentar i ružan ako dođemo na posao. Evo recimo danas je neki kišni dan pa je teško vreme pa svi se osjećamo možda malo loše. Izloženije smo kritika. Da, ali samo će ženama reći ti si sad histerična, ti si nervozna, ti si sad nešto. Onda naravno analizira se naš hormonski status, naše bračno stanje ili izbor partnera, naše životne odluke se stavljaju na neku procenu. Malo, retko kad ćete čuti neke pospredne i uvredljive komentare vezano za recimo muškarca koji se razveo ili je završio svoj prvi brak, teško ćete baš sad čuti raspuštenika, raspuštenica ćete čuti, udavača, za ženu koja je užasni komentari i etikete za žene koje nisu majke ili za žene koje imaju više dece, za žene koje rade i za žene koje ne rade. Neverovatno jezička stvar koliko ima pogrdnih izraza vezano za nešto što se tiče žene i njenog izbora ili spleta okolnosti života u kojoj se našla. I to tebe pogađa. Pa to me pogađa i pogađa me, a onda na sve to postoji situacija, što sam sad pomenula, taj izostanak podrške među nama, među ženama, društva, da. Recimo u mom poslu postoji to neko jednom prilikom izračunao da je odnos u svetskoj dramaturgiji napisanoj do danas, dakle u dramskim delima, da je odnos muških i ženskih uloga 7:3 za muškarce. Tu imate i neke velike pisce, ne znam, Šekspir, Čehov. Iako Čehov je pisao lepo o ženama, ali opet ima manje ženskih uloga nego muških. To je automatski manje posla. Manje posla i da, a onda se događa da kod nas ipak možda se više devojaka prijavljuje i dalje se prima više. Mi imamo jako puno škola za ovaj naš posao, verovatno i previše, za to s obzirom kolika je potražnja. I onda se prima više žena i onda mi kada dođemo u posao i tu se dešavaju neke stvari umjesto da jedna drugu podržavamo, pa se desi da ne podržavamo, da neka koleginica odluči da izminira drugu, da nije dovoljno što neko već igra u komadu, ali je bitno ko još od žena neće igrati jer možda konkurencija smeta, možda će neko se pokazati. Mislim, postoji i takve stvari. Tako da, pored ovih predatorskih momenta imamo i taj izostanak podrške, odnosno imamo borbu sa ženama, tako da je jako teško biti žena. I radno vreme i sve ono što se od žene očekuje da kada dođe kući ona i dalje nastavlja da radi. Da li je onda u Srbiji teško biti glumica? Teško je svuda biti glumica. Ja znam da neke naše kolege kažu u odnosu na glumce. Jeste, pa je bilo da se više puta i u Hollywoodu da je bila situacija da je glumica morala da se izbori da ima isti honorar kao kolega koji igra, recimo Robin Wright, znam da je za Kuću od karata, da je ona tražila posle nekoliko sezona da bude isto plaćena kao Kevin Spacey, sad on je posle još imao drugu ovu priču, ali tada oni su bukvalno imaju isti prostor u toj seriji, dakle glavne su uloge ona i on, on ima mnogo većih honora od nje i onda ona uspela da se izbori. To je jedna velika bila pobeda. Tako da u tom smislu je jako teško, a specijalno kod nas, zato što se malo radi, zato što se ređe radi. Evo sada teško da ćete naći u ovom trenutku kad neko kaže snima se kao 23 serije, 25 serija. A kako sad ti ne igraš? Puno ćete naći trenutno glumica koje ne rade, a retko da ćete naći kolegu našeg sad koji u ovom trenutku nema bar jedan projekat, jer njih prosto više traže. tako da je teško. I onda zamislite situaciju koliko nemate stalni angažman i platu, imate porodicu, to sve onda nije lako. I plus u sredini kao što je naša, gde ne postoji sistem koji postoji već u regionu, a to je sistem agenata, sistem audicija, menadžera, tako da do posla se dolazi na razne načine, često je stvari sreće. E sad imamo jednu agenciju prvi put, Slavik Artists, i ja se nadam da će ona biti ledolomac u tom smislu da će se otvoriti nova i da ćemo se naučiti da tako radimo. Drugačije postaviti potpuno. Dobro, kada pričamo o sredini u kojoj živimo, o našoj zemlji ili o regionu, kako god, kako se ti osjećaš s obzirom na to da si glumica? Biti glumica bi trebalo da bude ponos, čast kad izađeš na ulicu, da ti ljudi prilaze. Da li ima te vrste života kod nas? Pa ima, recimo, jednom sam bili na nekom gostovanju i sad u jednom manjem mestu i jedan naš kolega se prošetao, ne znam, kupio nešto da pojede, dok smo se spremali za predstavu i onda naravno prolaze ljudi, prvo su ga slikali mobilnim telefonom, pa su deca dolazila, pa onda on nije mogao na miru da pojede, da se spreme za predstavu, onda su neki počeli da mu viču, si ti onaj glumac, on kaže, ne, ja nisam taj, ja sam onaj drugi, tako smešno. Više ima to, ajde, desi glumac, onaj, si ti ona glumica. Tako da jeste, ima i toga, a ono što nas veoma razlikuje od već neposrednog okruženja, a to je to koliko smo zapravo plaćeni za svoj rad i koje privilegije nemamo ovim statusom koji bismo morali da imamo. U odnosu na ostale glumce, da ne pričamo na sveti Hollywood. Da, da budemo zbrinuti jer ovaj posao ima jednu jako ružnu osobinu, a to je da je neizvestan i da ne znate kada vam je sledeći posao i da može da se desi da budete i mesecima i godinu dana bez posla, tako sticajem okolnosti, možete u jednom trenutku se dogodi da predstave koje imate iz raznih razloga ne igraju ili se skinu, da vas ne zovu da snimate, i onda ono što ste ranije zaradili bi trebalo da bude neka vrsta baze koja vam daje sigurnost da, ok, barem onda možete da se na miru bavite nekim drugim stvarima, onim što vas zanima i da ste u tom smislu rasterećeni. A vi niste zato što imate očekivanja i materijalna, imate tu jednu nesigurnost i brigu, a ne znate kada će, ne možete nikad glumac kod nas ne može da bira kada će da dobije posao i kada će ga, bukvalno zavisimo od ljudi koji nas se sete ili nas se ne sete ili nas pozovu ili nas ne pozovu, dakle nema neki sistem da znate kao glumci na zapadu da često idete na audicije, da ste često u vidokrugu i da imate agenta koji će brinuti o vama, ali sa druge strane isto tako kolege u inostranstvu, ja znam kad sam pričala sa nemačkim glumcima ili sa engleskim glumcima, tamo isto tako normalno da kada nemate angažman, vi onda radite neki drugi posao ovde. Čak i da to poželite, rekli pa čovjek si ti glumica, šta ćeš sad ovde? Šta ćeš ovde, jeste tako. A kako je u Italiji? Ti imaš iskustva sa italijanskom produkcijom? Pa italijanska produkcija je mnogo velika, da oni imaju, ja sam to, moji prvi koraci zapravo jesu bili u italijanskim filmovima, u italijanskim produkcijama. Tamo se, mislim, strašno mnogo i snima i puno se radi na televiziji, postoji ta institucija kod njih TV filma, mnogo TV serija, show programa koji traže kod njih to što oni zapravo vole da voditelj bude i glumac, i pevač, i entertainer, i plesač, i on ima stvarno puno prilika za ljude koji se bave ovim poslom da rade neuporedivo više. Jeste i veća sredina, veća zemlja, ali ima mnogo prilike. Kako te oni tamo tretiraju? Zapravo ja imam lepa iskustva, da. U svim stranim produkcijama koje sam radila, bilo da su italijanske, jedna je bila englesko-italijanska, radila sam sa jednom austrijskom, radila sam u Hrvatskoj. Uvek je to lepo. To je nekako, mi jesmo svi jedno pleme, što se kaže. Svi pripadnici ove umetnosti nekako se jako dobro razumemo. Ono jedino što je razlika, zapravo je posao isti, ali razlika je u uslovima i svemu. Volela bi ponovo da snimaš? Volela bi da snimam, da. Da, to je baš lepo. Kakva si privatno? Ne mogu sad ovako da napisala si negde da si jako dosadna u odnosu na sve ovo što zapravo vidimo da radiš, a stvarno radiš toga mnogo. Pa dobro, to je bila šala vezano za jedan tako lik koji sam igrala, pa onda ti neko kaže ti u stvari nisi kao ona, pa naravno nisam. Dobro, ljudi često poistovećuju, dobro, da. Pretpostavljam da nisi dosadna zbog svega ovoga što ti se dešava, ali pretpostavljam da si ti u društvu, evo ispravim ako grešim, tako je, ajmo, pokreće sve Da, jest, imam jedan deo mog društva, oni mene zovu kompjuter zato što ja sam tako i organizovana i onda sve to imam neke stvari koje kad idemo na skijanje zajedno u veći ekipi, onda ja to tačno sve znam, plan, kad se kreće, gde je koja staza, kako se šta zove, kako gde ide, tako da vole da me konsultuju za razne stvari ili ne znam, da me zove, ej kako se zove ovaj glumac, kako se zove ova drama, baš sad, jutro sam se čula s jednim drugarom mojim kojima je tvoj kolega, pa nešto me kao zvao da me konsultuje, kao, samo te pitam ovo, tako da rekao, ti si naš kompjuter. Tako da jesam, malo sam, da, organizovana sam. Uvijek jedan mora tako u društvu, da. Da, i posvećena sam prijateljima mnogo. To se ceni, onda oni tebe vole, obožavaju i čuvaju. Kada god je neka modna revija jako velika, kada je neki Fashion Week, tu je i Lena Bogdanović u onom delu gde je zapravo nekoliko, da kažem, poznatih žena sa naše scene, podrži između ostalog i neku kampanju. Ti si podržala udruženje sa ženama koje su obolele od karcinoma i to pokazuje naravno koliko se razvila plemenitost o tome, stalno razmišljaš o tome i plus tvoja ljubav prema modi. Jeste, moja ljubav prema modi datira od malena, dakle uz mamu i baku sam zavolala ja to negde modu, takođe doživljam kao umetnost. 8. ili 9. ako je film 7. I ja sam i jezike koje sam učila, recimo kad sam učila francuski, mi smo tako učili to sa madamom našom koja nas je učila, tako što smo gledali modne časopise, pa onda smo tako učili kako se šta od lodenih predmeta kaže. Da. I onda sam obožavala da uzmem tako od mame ili od bake neki modni časopise da to čitam. Ja sam odrastala to uz Graciju, uz Elle, uz Vogue, italijanski i američki. Ja sam stvarno velika ljubiteljka mode, a onda sam vremenom i uz mamin posao koja se bavi time i uz prijatelje koji su naravno prisutni na razne načine u toj umetnosti. Dakle, Nena Radović je moj prijatelj i onda Fashion Week je nešto što ja ne propuštam jer imam prijatelje i među dizajnerima i među manekenima i među ljudima koji rade u organizaciji, u kliku i onda kada god, mislim naravno da sam publika redovna i uživam u njihovom radu, volim da ispratim sve i nove kolekcije, tako, a i kad prave akcije ovoga tipa uvek se rado odazovem. To koje pomenješ, ta poslednja revija je bila prva revija u ovim okolnostima, dakle bila je revija bez publike, išla je online prenos i nekako bila je neobična, bila je zapravo intimna jer su bili samo ljudi koji rade, dakle frizeri, šminkeri, organizatori, dizajneri i kamere. Ja sam nosila da model Svetlana Jačević i sve bilo divno, ali neobično delovalo. Ali mislim da je namera ispunjena zato što puno je bilo pregleda online. Ljudi su već naravno već tako stekli. Nažalost, su nas ove okolnosti naterale da mnogo od tih sadržaja pratimo na taj način, tako da jeste bilo gledano, ali ja se nadam da će sledeći Fashion Week da bude onako kako treba, kao i pozorište, kao i evo sad. Da, ali ti se lepo snalaziš na modnoj pisti. Da li je to teško tebi? Pa jeste, jako je teško, zato što ljudi misle kao, pa dobro šta sad, ti si glumica, ali ne, to je nešto drugo, to je pista. Ja sam na sceni u ulozi koju igram. Dakle, ja sam taj lik. Ja nisam Lena, a na pisti sam sada šta? Ja sam Lena koja hoda. Model. E, onda meni lakše, a puno puta sam imala prilike sa divnim našim dizajnerima da sarađujem i da nosim njihove modele i onda ja nekako zamišljam, naravno ne mogu da hodam kao manekinka, to nisam, ali ja zamislim se u odnosu na model, odnosno na priču sa dizajnerom, volim da čujem kako je on ili ona vidi tu stvar, onda zamislim da igram ipak neku ulogu, da sam u nekom liku, da će to biti neka dama iz prošlosti, da će to biti neka fatalna ženska, da će to biti neka otkačena žena, kako bi ona prošetala, da. I uspeva. I onda da navučem lik i onda... Jesi bila nekada Alisa Vajrka? Alisa Vajrka sam dovoljno bila u 3 sezone serije, da, žene sa dedinje, to je stvarno me tako pitaju, pa ti si baš totalno drugačija od nje, rekao, pa jeste, to je poenta, jesi. Sad sve vreme te gledam kako mi pričaš, ali prosto Alisa Vajrka je takva, ja je tako zamišljam da takva postoji, da ne postoji neka druga, mislim da niko drugi ne bi mogao ubedljivije da je Eto, to je najlepši kompliment kad dobiješ za ulogu, kada ti to ljudi kažu, to znači da je stvarno posao obavljen dobro. I ja jesam stvarno voljela tu seriju i tu ulogu, žao mi je, ona je imala 3 sezone, bila je jako gledana, bila je u regionu, skoro sa svim državama bivše Jugoslavije prikazana sa uspehom. Žao mi je 4. i 5. sezona nije snimljena, ali uživala sam u tom radu i to jeste, sad ću da kažem, to je inače format, odnosno taj scenarij je napisan u Holandiji originalno i jeste pisan za žene, zato što jedna glumica njihova, kako te hoće žena, i ona je zapravo i napisala za sebe i svoje prijateljice tu seriju, ona se zove u originalu Hojše Frauen, a kod nas je opet Biljana Maksić adaptirala, dakle opet da žena pisala o ženama, i jeste, to je žalosno da možda ima još samo 2 ili 3 serije koje bismo se sad setili da su žene nosioci radnje i da su glavne uloge. Jeste, stvarno. I čak je bilo sad završene serije, pa možemo da kažemo, serija se zove Žene sa Dedinja, a u prve 2 sezone dok nisu to ispravili, zapravo prvo ime na špici je bilo opet muško. Od sad ću to da primećujem. Evo sad kad mi kažeš, sad ću to da primećujem, samo da znate. Rekla sam jednu zanimljivu činjenicu sad, šta je simbolično u vezi sa Alisom Vajrkom, a tiče se izložbe, je li tako? Jeste, to je, Jovan Slodatović, čuveni jugoslovenski i srpski vajar je, meni dođe deda ujak, odnosno brat moje bake, i ja se sećam, odrastala sam, on imao i svoj studio na Petrovaradinskoj tvrđavi i Novi Sad ima mnogo antologijskih spomenika koje je on radio, najpoznatije spomenik žrtava racija na Keju, novosadskom, spomenik Đuri Jakšiću, njegov spomenik u Dunavskom parku u kojem sam ja odrastala, i mnogo skulptura kojih je on radio, od kojih neke ja imam u svom domu i moja porodica. I onda je bilo zanimljivo što sam ja dobila ulogu vajarke i stvarno u nekim scenama u prvoj sezoni sam i vajala, dakle imali smo konsultanta na setu i ono meni pokazao par nekih da bude uverljivo i to je stvarno ozbiljno se radila ta serija i po tome se vidi, jer sam eto imala nekog da ne bude sad da izmišljam, nego da to se trudimo što više da budem autentična. Zaista Vajerka, kako ti je to pošlo za rukom? Ja nisam, ne spadam u spretne što se tiče manualnog rada, moj rukopis je užasan, ja ne umem da crtam, ne umem da slikam, dosta sam tu nespretna, ali tu sam se potrudila jer to je sad uloga i morala sam da delam, mislim ona i slika i vaja u seriji, pa sam se stvarno potrudila, jeste, imala sam pomoć. Da li si raspoložena da pričaš nešto u vezi sa ovom aktualnom temom COVID i vakcinacija? Kakav je tvoj stav po pitanju toga? Vakcinisanje? Ja sam vakcinisana i revakcinisana, da, ja sam jedva dočekala da se vakcinišem i imala sam tu neku vrstu svog sopstvenog aktivizma na društvenoj mreži i trpela sam razne udarce, razne ružne poruke su mi stizale u inboxi zbog nošenja maske, zbog fotografisanja sa maskama, zbog propagiranja takvog ponašanja i naravno zbog promocije ideje o vakcinaciji. I umela sam da se i posvađam, bilo je tu i teških reči, čak sa nekim bliskim ljudima, jednostavno sam došla baš u ozbiljne konflikte tim povodom, ali ja zaista mislim da je to jako važno da se govori i da se osvesti ta priča i da ljudi shvate vrlo jednostavna stvar. Dakle, dok ne stignemo do određenog broja vakcinisanih i revakcinisanih, mi nećemo moći da se vratimo u normalne tokove života, mislim da to svi želimo. A ti si zapravo samo poštovala mere? Ja sam poštovala sa mere, da, i mislim ono što sam naučila, ja sam se sa biologijom, eto mama mi je biolog, ali ja sam se sa biologijom srela jako davno, dakle u 1. razredu gimnazije, s obzirom da sam ja bila društveni smer, to je poslednje što sam imala čas biologije, kad sam imala 15-16 godina, a nevjerovatno koliko ima sada smisla, koliko ima sada ljudi koji se tako pozivaju, a zapravo isto tako kao ja su u osnovnoj školi posljednji put imali neki čas, a bave se na društvenim mrežama i genetikom i mikrobiologijom i epidemiologijom i tako sve znaju, a obrazovali su se na YouTube-u i na sličnim tako nekim pseudo naučnim sajtovima, a zapravo ja vrlo to shvatam jednostavno, dakle medicina je nešto što ja slušam i ako medicina kaže tako da se zarazne bolesti, odnosno epidemije, pobeđuju na taj način, načini, mi smo i gledali i slušali o tome, ima i film, dakle, kako se bivša država u kojoj smo živeli izborila sa epidemijom variole vere tako što su ljudi se vakcinisali. Tad je odmah postojala vakcina, pa je bilo to lakše. Tako da ja u tom smislu mislim da je važno, da bi još trebalo da se poradi na tome, na kampanjama javnih ličnosti koje bi se obraćale ljudima, obraćale svojim pratiocima, sad to tako ide. Koji imaju uticaj na nas, pa jasno. Da, jer mislim da, evo, ima države koje su sprovele vakcinaciju još brže od nas i da polako vidite snimke da se život vraća u normalu, a meni, ja sam bila i lično pogođena s obzirom da ono čime se ja bavim direktno zavisi od toga, od normalizacije života. Sad sam htjela da pitam, šta te je naučio COVID ovo vreme pandemije? Da nema, ja inače nisam bila neka osoba koja je mnogo voljela da planira unapred, to sad kao neko u januaru uplati letovanje, meni to nekako bilo uvek zastrašujuće, koji ja čekam da se približi to letovanje, da znam kao da nisam džabe planirala, ali me naučilo da stvarno nema planova. Nema planova, jer mi smo, sećam se, 8. marta smo odigrali predstavu u Ljubavu sa Vamaliju u Zvezdara Teatru. Bila je krcata sala, prethodno smo išli na fest, na žurke, na prijateljice, jedna slavila rođendan i 3 dana kasnije smo sedeli zaključeni u svojim domovima. I ništa nije radilo i ništa nije postojalo. I krenulo je vanredno stanje. Eto da mi neko rekao tog ponedeljka, to smo spomenuli kao ste čuli na tom rođendanu kao šta se dešavalo i kroz 2 dana je bilo, tako da više nema planiranja i nekako sam, a ono drugo što sam naučila da zaista treba govoriti ono što mislite i treba reći sve što me na duši, pa na kraju krajeva ako postoje ljudi koji to vaše mišljenje i te vaše stavove ne mogu da prihvate, pa dobro, onda će možda imati neku pauzu u odnosu, možda ćemo se, ali nekako ljudi koji su pravi uvek ostanu oko vas. I nađu se, isti se pronalaze na kraju krajeva. E sad ono što ja nisam nikada, meni je to bilo teško, ja sam socijalna osoba i meni zaista nedostajao taj socijalni život i moj posao strašno mi nedostajao. Ali opet s druge strane, naučila sam i da, eto, sprovodim svoje vreme na neke možda drugačije načine i tako, eto. Naučili smo da komuniciramo, da ne moramo se vidimo da bismo komunicirali, da možemo da nađemo neke zanimacije svoja 4 zida, ali eto, nadam se da to ipak ima kraj. Dobro, naučila si da ne planiraš, neću te pitati šta je u planu, samo ću te pitati, pošto si na radio novosti, šta voliš od muzike, slušaš muziku, muzika je tvoj život, verovatno, da. Da, ja se stalno, od onih ljudi sa slušalicama, ja slušam muziku. Ja sam jedan, u stvari, rockerski tip, to bi onako najtačnija bila definicija, dakle, rock je uvek prisutan, iako volim i rekla sam to da sam odrastala uz klasiku, ja jako volim klasičnu muziku i volim operu, volim baletsku muziku. E sad u to, naravno da volim i pop i volim, evo sad je Eurovizija, pa sam onda gledala, imam to svoje društvo i mi onda se okupimo, gledamo, glasamo, kladimo se i tako. Da. Ali i tu mislim, da, ali tu nekako najviše volim pesme koji imaju malo te neki rock vibe, ali volim i pop, volim ono retro, volim kako kad, imala sam fazu i grunge-a, imala sam fazu i Britpopa, imala sam fazu i glam rocka i tako, ali bilo smešno recimo što uvek punka, naravno i volim punk i onda mi je smešno što nekada to, uvek sam voljela da sam ženstveno nosim i da se tako oblačim i kad sam bila mlađa i sada i da malo pratim modu i onda kao nekad se pitam da bi se ljudi iznenadili kad bi čuli šta je u mojim slušalicama, koja muzika, da sad na primer tako jedna skotska damica zapravo sluša Nirvanu i kao bilo bi verovatno ili Sex Pistols. Jednom sam okačila neku stvar od Pistolsa na Facebook i jedan naš snimatelj mi kaže jo kao pa nikad nisam očekivao da ti to slušaš, pa da mislim nema veze. Meni si baš taj tip, potpuno, recimo, ne mogu te zamislim sa narodnjacima, tu, verovatno nemaš nikako ketiranja. Nikako nemam, baš nemam, mislim, nisi mi taj tip, prosto, da. Ima neke narodne makedonske, recimo, volim da čujem, tako lepa mi je melodija i tako, starogradske, iako sam Vojvođanka, pa čak ni tamburaši, mislim da volim priliku koja me ukuti, ali s druge strane kafanu više volim zbog hrane, zbog muzike, tako da ne umem da naručujem pesme, ne znam, to ništa nisam, ali moguće da ima veze jer sam i ta generacija i jer su mi roditelji baš to rock, punk, grunge, ta priča i onda sam ja odrastala uz to. I onda je verovatno tako išla. Baki i dede su voljeli pop muziku, šlagere i to ono staro. Tako da sam onda naučila i to. I jesam odrastala uz filmove muzičke i uz rock'n'roll. Išla sam na rock koncerte kad sam još bila baš klinka. Što sam da te pitam, koji ti sada rock koncerti nedostaju? Jao, bože, kad se setim. Znam da su bili su, da, pa sve nedostaje. Zato što nema prosto muzika. Jedan je osjećaj kad slušate ovako, a drugi kad odete stvarno na koncert, to ne može da se poredi. I ne znam, sećam se baš pred COVID, pa su Stonesi najavili da će biti neka turneja, sad ne znam šta će biti od toga, verovatno ne, ali bila sam kad su, naravno, nastupali kod nas, to mi je jedan od najboljih koncerata u životu, stvarno, i voljela bi da se desi sad to, što pre. Ja sam Novosađanka, pa naravno i Exit i to sve. Tako je, tako je. Sad nadam se da će da se vrati i naravno, ali opet s druge strane ne bi ni volala da se vrati ukoliko nije sve bezbedno, ali ja se nadam da upravo i to treba i to je jedna od akcija. Pa idemo ka tome, valjda. Idemo ka tome, da, jednostavno, vrlo jednostavno. Ako se vakcinišemo, onda će to sve da se vrati. Ako ne, onda ćemo i dalje da se, u stvari ta godina jeste bila u tom smislu što smo se stalno vraćali, jedan talas, drugi, treći. Ali s druge strane svima je to bilo novo i nepoznato i možda eto da smo se brže uhvatili u koštac, možda bismo se ranije vratili u te tokove života. I jeste važno i zbog ljudi koji je to posao, dakle izvođači svih mogućih, odnosno svih mogućih umetnosti, zaista ova godina bila izvodljiva. Da se vratim samo na muziku, ti si onda navijala za Italiju neku na Euroviziji, je li tako? Da, sad si pogodila skroz u ovoj, na ovoj Euroviziji navijam za Maneskin, dakle italijansku grupu. Ja isto volim i Sanremo, to mi divno. Ne propuštam zato što to stvarno jedna, toliko toga ima da se vidi, jedna zaista onako oda i pesmi, kanconi italijanskoj, ali i svim drugim vidovima, ima uvek i plesa, ima i tačaka, ima i voditelja njihovi koji su baš to. Izvođač, pevač, glumac, sve je u jednom. I fantastično, oni zaista neguju tu svoju muziku. Mislim, iako uvek ima i novih pravaca, ali to je negde kancona, tako da, a nekoliko godina u poslednjih njih Italija bude blizu druga ili treća. Prošli put Mahmoud je bio drugi, sad se ja nadam da će da pobjede Italija, a opet je to taj neki glam rock, sviđa se njihov styling i sve, i pesma, drugačiji su, da, totalno su drugačiji, tako se ja nadam da će to biti prepoznato, a i da ne bude svakako je već hit. Da, i voljela si muziku Zorana Simjanovića? Jako, da, jeste, to je meni najdraža, mislim ima mnogo zaista njegovih antologijskih tema i pesama. Ima, recimo, verovatno film koji sam najviše gledala od domaćih filmova, koji kad god se prikazuje, ja se onako zakucam i znam sve napamet fore, znam svaku repliku, a i pesme, to je Balkan Express. A najdraži moj domaći film i ljubavni, jedini pravi onako domaći ljubavni film je Nešto između i to je ona divna tema, njegova muzika i sa špice i tokom filma koja se ponavlja stalno, tako da, eto. Nedostajeće Zoran, zaista nevjerovatna opus koji je ostao iza njega, zaista čovek koji može se kaže jugoslovenski, srpski film lično, to je on. Da. Kažem, neću te pitati za planove na kraju, nego hoćemo li se sresti ponovo kad bude prilike, pa ćemo pričati o tome. Da, ja se nadam da će da se polako sad vraća sve pozorište u kojima ja igram, Zvezdara Teatar i pozorište Boško Buha, i da će da se predstave vrate u punom sjaju, dakle da će da se vrate i naslovi koji podrazumevaju i više učesnika na sceni koji su sad malo na čekanju, i da se publika vrati u punom kapacitetu i da jednog dana dođemo u pozorište i bez masa i da uživamo u tome i da se družimo i na koncertima i na filmovima, da prorade bioskop i da, eto, možemo da idemo i da se družimo napolju u baštama, eto, leto ide, tako da, eto, to je moja želja, a plan vidjet ćemo. Da, i podržavamo to u svakom slučaju. Bila je ovo Lena Bogdanović, hvala ti još jednom i hvala vama što ste gledali i podržite, odnosno registrujte se na ovom YouTube kanalu, subscribe-ujte se, to bi rekli sad, Večernje novosti na YouTube kanalu. Hvala vam mnogo. Hvala, Lena. Hvala, tu mnogo mi je bilo lepo, kao i uvek od vas, pa vidimo se nekom drugom prilikom.